što je lom ručnih zglobova. Fraktura je prijelom u kosti i često je popraćena ozljedom mekog tkiva kao što su koža, živci, krvne žile i mišići koji okružuju lom. Puknuće ručnog zgloba ili slomljeno zapešće je prekid bilo kojeg otepiha, kostiju koje čine zglob. Prijelomi, uključujući lom ručnih zglobova, mogu se značajno razlikovati po težini, veličini i vrsti liječenja koja je potrebna za pravilno zacijeljivanje. Liječnici mogu klasificirati prijelom ručnog zgloba ili bilo koju drugu slomljenu kos kao otvorenu ili zatvorenu, kao i način na koji je ko slomljena. Primjerice, otvorena fraktura zgloba bi bila ozljeda koja bi uključivala otvaranje kože, kroz koje bi kosti i druga meka tkiva mogli stršiti i biti poprećeni krvarenjem. Zatvorena fraktura je ozljeda u kojoj koža nije slomljena, ali zatvorena fraktura zgloba nije nužno manje bolna od otvorene. Jedna od najznačajnijih razlika između otvorenog i zatvorenog prijeloma ručnog zgloba je u tome što otvorena povećava pacijentov rizik za razvoj ozbiljne infekcije i uvijek zahtjeva operaciju za pravilno zacijeljivanje, a zatvoreni prijelomi ne zahtjevaju kiruršku intervenciju. Pojmovi usitnjeni, zeleni štap i angulirani koriste mecijalni stručnjaci za upućivanje na načine na koje se kosti mogu slomiti. Ako fraktura zgloba uključuje lomove na nekoliko mjesta u šupljinama, to se može nazvati usitnjenim prijelomom. Nepotpuna pauza u jednoj od kostiju mogla bi se opisati kao lom zelenila. Termin anguliran odnosi se na kosti koje su razbijene pod kutom i koriste se prvenstveno za opis prijeloma dugih kostiju, kao što su krakovi ruku, a ne šupljine nepravilnog oblika koje tvore zglob. Iako se x zrake ili neki drugi oblik slikovnog postupka koriste kako bi se potvrdilo je li došlo do stvarne frakture zgloba, trebala bi postojati vrlo velika sumnja na takvu ozljedu ako je područje bolno. Otečeno ili pokazuje bilo kakve znakove deformiteta. To je osobito istinito ako je osoba pretrpjela značajnu traumu u bilo kojem drugom dijelu svog tijela. Osim izbijanja kosti kroz otvoreni prijelom, deformiran izglob vjerojatno je jedan od najtočnijih znakova da su tepih islomljeni.